Bog svima, moje ime je Denis Vijaklja i prošlogodišnji sam pobjednik Iron Heart Festivala. U slobodno vrijeme bavim se crossfitom, tako da je prošlogodišnje natjecanje za mene bilo jedno novo iskustvo i novi tip natjecanja na kojem sam uz dobru pripremu i uz dobar trening uspio osvojiti prvo mjesto. Novitet je da se ove godine natjecanje održava čak kroz 2 dana, povećan je nagradni fond na 70.000 kuna i prvi natjecatelj svake kategorije, odnosno ženske i muške, osvaja po 4.000 kuna. Za natjecanje je osiguran prijevoz za natjecatelje ambasadore iz Rijeke preko Zagreba do Svetog Martina na Muri i naravno u suprotnom smjeru. Organizatori su se također pobrinuli za smještaj koji je organiziran uz prethodnu najavu na službeni mail samog natjecanja. Prijave, onaj najbitniji dio, prijave se vrše za sve natjecatelje preko službene web stranice. Ja vas ovim putem pozivam da se prijavite u čim većem broju, da konkurencija bude čim jača, čim žešća, da nas bude što više, tako da neće biti lako osvojiti ni prvo, ni drugo, ni treće mjesto. I eto, ostaje vam još mjesec dana za dobru pripremu, za dobar trening. Još jedan put vas pozivam, dođite 2. rujna u velikom broju, bit će vam zabavno, bit će vam super, organizacija je tako tako odlična. Pozdrav svima, vidimo se.